proteklih je nekoliko tjedana zagrebački Medveščak imao mnogo problema. Nekoliko težih poraza u EBEL ligi, pogotovo onaj u Znojmu od Orlija 8-2, problemi s vratarima te oduzeta pobjeda protiv Kaca odrazile su se na atmosferu u klubu. Naizgled se činilo kako je tim problemima došao kraj. Naime, povratak vratara Roberta Kristana te pobjeda nad Grazom u 13. kolu rezultatom 1-6 razlozi su bili za zadovoljstvo čelnika kluba. No, vrlo loša igra u posljednjem kolu EBEL-a kada su u ledenoj dvorani protiv Jesenice izgubili s 1-0, Medvjede je bacila na 10. mjesto ljestvice. Jesenice su zauzele 9. mjesto s jednakim brojem bodova kao i Medveščak, ali s boljom gol razlikom. Čini nam se kako je pobjeda i vrhunska igra Medveščaka u Grazu ipak bila iznimka. Prvenstvo Hrvatske za sve dobne kategorije na klizalištu Velesajam otvorilo se seniorskom utakmicom između Mladosti i Zagreba. Pobjedili su hokejaši Mladosti i to s 8-3. U istom su se kolu susreli hokejaši druge momčadi Medveščaka i Siska. Domaćin je odnio pobjedu s uvjerljivih 35:1. Tu treba spomenuti kako hokejaši Siska još uvijek nemaju adekvatne uvjete za trening, jer se jedino sisačko otvoreno klizalište pušta u pogon tek početkom studenog. Zanimljivije je bilo treće kolo u kojem su se susreli Medveščak i Mladost te Zagreb i Sisak. U regularnom vremenu Medveščak je s 4-3 odnio pobjedu na Mladosti, ali su ubrzo morali predati utakmicu jer su nastupili s nekoliko igrača koji nisu imali pravo nastupa. Tako je pobjeda od 5-0 pripala Mladosti. Iste je večer i Zagreb vrlo lako dobio Sisak sa 16-1. U ponedjeljak 23. listopada Sisak je ponovno izgubio i to od Medveščaka rezultatom 3-11, dok je Mladost nadigrala Zagreb 1-3. Trenutačno nakon 4 kola na prvome se mjestu nalazi Mladost s 12 bodova, slijedi u Zagreb s 4 boda te Medveščak s 2 boda. Sisak je na posljednom mjestu bez osvojenog boda. Kod mlađih juniora i juniora u prvenstvu dominiraju hokejaši Zagreba. Juniori su u prvom kolu pobjedili Mladost rezultatom 2-0 te Medveščak 7-3. U trećem su susretu snage odmjerili Medveščak i Mladost, a bolji su bili Medvjedi i to 3-2. Mlađi juniori Zagreba u svojim su pobjedama bili uvjerljiviji od svojih malo starijih kolega. Još su početkom listopada pobjedili Mladost nakon produžetaka 5-6. Dok su se Medveščak i Mladost sastali 16. listopada i odigrali 4-3 u korist Medveščaka, Zagrebaši su u petak 21. ovog mjeseca bili najbolji do sada. Naime, u utakmici s Medveščakom slavili su s visokih 1-9. Trenutačno se nalaze na prvom mjestu ljestvice s 5 bodova te s gol razlikom 15-6. S druge strane, njihovi stariji kolege imaju gol razliku 9-3, ali i maksimalni broj bodova iz 2 utakmice. Natjecanje u prvenstvu Hrvatske za kadete počinje otvaranjem šalate, a kod mlađih kadeta odigrane su tek 2 utakmice. U prvoj skupini natjecanja za mlađe kadete Medveščak je pobjedio Zagreb 7-0. Tim su rezultatom Medvjedi pokazali da su najozbiljniji kandidati za ovogodišnji naslov prvaka. U drugoj skupini natjecanja za mlađe kadete druga je momčad Medveščaka također pobjedila. S 1-3 još su sredinom mjeseca nadigrali hokejaše Mladosti.